Evo, to je ono što uvijek je, dakle, privilegija zajednice, vjerujući da posredujemo, dakle, za ono što se oko nas događa, tako da Božja sila i snaga može doticati, dakle, naše bližnje. Kaže, evo ovako, mi se kalendarski nalazimo u vremenu posle uskrsnuća, dakle, Isusa Krista, a koji je temeljni kamen kršćanske vjere i spasenja. Dakle, mi samo se podsjećamo, kako je Pavao rekao u 1. Korinćanima 15:17, ako Krist nije uskrsnuo, bez ikakve vrijednosti vaša vjera. Dakle, uskrsnuće Isusa Krista je, dakle, temelj, dakle, naše vjere, jer on bi predan na smrt na križu, kaže, radi naših grijeha i uskrsnuo radi našeg opravdanja, Rimljanima 4:25. Jer kad je Krist, dakle, uskrsnuo, sjećamo se iz Ivanovog evanđelja, on je otišao gore k Otcu i pokazao, dakle, krv koju je prolivena, dakle, u svetinji nad svetinjama. I nakon toga je, dakle, sišao dole među apostole, vidjet ćemo kasnije u tekstu koji imamo ovog jutra. I kaže onda riječ Božja, uskrsnućem Isusa Krista od mrtvih mi smo nanovo rođeni, 1. Petrova 1:3. Dakle, kada vjerujemo Krista, pokajemo se za svoj cijeli život, dakle, ima ta molitva pokajanja cijela, a onda postoje i neke parcijalne stvari. I onda, dakle, kada ispovjedimo svojim ustima, kaže Božja riječ, ako ustima priznaješ Gospodina Isusa, srcem vjeruješ da ga je Bog podigao iz mrtvih, bit ćeš spašen. Vjera srca postiže pravednost, a usta spasenje. Dakle, nužno je, neophodno izgovoriti, dakle, priznati Isusa kao spasitelja. U Mateji 10:32 kaže, tko god mene prizna pred svijetom, toga ću ja priznati pred Ocem nebeskim. Dakle, to priznanje, dakle, priznanje usta je ključna stvar. I mi primamo vječni život i primamo Duha Svetog, bivamo nanovo rođeni. Znate, imaju milioni kršćana koji vjeruju, ali Duh Sveti nije unutra. I to je razlika. To je razdioba. Dakle, jer onaj koji je uistinu prema Svetom pismu se pokajao, uzvjerovao, dakle, njegova usta svjedoče o Kristu. Odmah, ja se sjećam, dakle, svoga putešestvija, kada sam iz svega onoga u čemu sam bio, ljudi neki znaju, doživio evanđelje i pokajanje. Odmah sam počeo prijateljima reći, ljudi, ovo je jedna strašna, ovo je velika vijest, dakle, otkriće, spasenja u Kristu Isusu. Dakle, i to je, dakle, uskrsnuće. 50 dana nakon uskrsnuća dolazi pedesetnica ili Pentekost. A to je izliće duha na ranu crkvu. A primarno je primanje sile za evangelizaciju svijeta. Dakle, za biti svjedok Isusov, učinkoviti svjedok, to je sila koja svaka generacija kršćanskih obraćenika treba da bi se evanđelje širilo svijetom i granice kraljevstva rasle. Dakle, mi sada idemo kalendarski prema pedesetnici. A pedesetnica, dakle, 20. smo imali Uskrs, 4. je tako, i onda 50 dana spada na 8.6. Dakle, to je Pentekost, za 14 dana, kada se izliće Duha Svetoga dogodilo. I malo ćemo se evo s tim pozabaviti. Ja ću pročitati iz dijela apostolskih, mi ćemo ići u dijela apostolskih, jer je to model crkve koji je ostavljen nama da čitajući razumijemo, dakle, na koji način su, dakle, živjeli, na koji način su, dakle, bili silni u svjedočenju, također progonstva koje su imali, unutarnje probleme koje su imali i koje su rješavali, dakle, ali je bilo, dakle, to krštenje. Kaže ovako, evo, pročitat ću 8 stihova, to će nam biti, evo, ta osnova za ovo jutrošnje razmatranje. Čitamo u djelima apostolskim od 1.1. Kaže, prvu sam knjigu Teofile napisao o svemu što je Isus činio i poučavao, do dana u koji bi uznesen, pošto je po Duhu Svetom dao upute apostolima, koje bijaše izabrao, njima posle svoje muke također pružio mnoge dokaze da je živ.
Ukazivao im se 40 dana i govorio im ono što se odnosi na kraljevstvo Božje. Jednoć dok je blagovao s njima, reče im, ne udaljujte se od Jeruzalema, nego čekajte obećanje očevo koje ste čuli od mene. Ivan je krstio vodom, a vi ćete domalo biti kršteni Duhom Svetim. Oni ga sada, kad se bijahu sabrali, upitaše, Gospodine, hoćeš li u ovo vrijeme uspostaviti kraljevstvo u Izraelu? Isus odgovara, nije vaša stvar, odgovorim, da znate vremena ili prigode koje je Otac odredio svojom vlasti. Ali primit ćete snagu ili silu, dakle ta grčka riječ je dunamis, od toga dobivamo riječ dinamit, primit ćete silu Duha Svetog koji će sići na vas, pa ćete mi biti svjedoci u Jeruzalemu, u svojoj Judeji, u Samariji i do kraja zemlje. Evo, toliko. Amen. Riječ Božja. Dakle, ovdje evo vidimo taj početak i evo i poruka ova jeste između Uskrsa i Pedesetnice. Dakle, samo ćemo proći kroz ovaj tekst i neke stvari ćemo vidjeti i istaknuti. Dakle, djela apostolska su dakle rana crkva koja je dakle napredovala munjevito dakle u ondašnji svijet i ovdje u 1. stihu kaže prvu knjigu Teofile napisao sam o svemu što je Isus počeo činiti i poučavati. Ovaj kaže činio i poučavao, ali kaže što je počeo činiti i poučavati. Koja je to prva knjiga? Lukino evanđelje, tako je. Dakle, samo da se, znači malo moramo, evo što kaže i ovo, te informacije, neke da znamo. Lukino evanđelje, kad otvorite Lukino evanđelje, onda kaže u prvom, u 1 do 4, kaže, pošto su mnogi pokušali po redu iznijeti pripovijest o događajima što su se ispunili među nama, kako su nam ih predali oni koji su od početka bili očevici i sluge riječi, usudih se i ja, koji sam ih pomno ispitao sve od početka, da ti ih preuzvišeni Teofile napišem po redu, da se osvjedočiš o sigurnosti riječi o kojima si poučen. Dakle, ovdje Luka piše, dakle, vidite, Duh Sveti je nadahnuo Luku da napiše Teofila. Teofil je bio rimski uglednik, najvjerojatnije u magistratima i tako, negdje koji se počeo zanimati za kršćansku vjeru. I u to vrijeme, dakle, braća se, što kaže, propovijedali evanđelje i htjeli su, dakle, pravu istinu, jer se govorilo svašta, dakle, o ranoj crkvi i tako dalje. Prvo su ih smatrali židovskom sektom, a kasnije su vidjeli da se razlikuju. Ali ovdje samo hoću reći, u Lukinom evanđelju on ga zove preuzvišeni Teofil. Vrlo vjerojatno, dakle, je ugledniku namijenio čitavu knjigu. I sad razmislite o ovom. Dakle, Luka, nadahnut Svetim Duhom, piše jednom čovjeku cijelo evanđelje po Luki. Zašto? Da ga uvjeri o pouzdanosti onoga što je već bio čuo i poučio. Mi u modernom vremenu imamo traktat 4 duhovna zakona i onda na brzinu lijevo, desno, 1, 2, 3, 4 i vozi. Gledajte, učimo se iz Božje riječi, Duh Sveti nadahnuje Luku da piše čitavu knjigu jednom čovjeku. Dakle, potreban je trud, potreban je sigurno i financije, pergamenti i tako dalje i sve ono. Ali gledajte, dakle, koliko dakle, Duh Sveti je dakle, vodio dakle, Luku da napiše evanđelje po Luki i danas ga mi imamo u kanonskim pismima. Mi ga čitamo. Dakle, i zbog toga. I sada on ovdje kaže prvu knjigu, to je Lukino evanđelje napisao, a sada Luka piše drugu knjigu. A to su djela apostolska. Kome? Opet Teofilu. Ali je Duh Sveti, vidite, nadahnuo da pišući Teofilu zapravo je već se Bog zna da će to biti nešto što će doći do naših dana i što je važno da bude zapisano. Zašto je to zapisano? Važno je da mi to znamo, čitamo i kaže šta? Blago onima koji čitaju i vrše što je zapisano. Jer čitanje Božje riječi bez da hoćemo prakticirati nema smisla. A samo ono što je zapisano nama. Puno stvari ima. Znači u Ivanovome evanđelju kaže puno stvari ima što je Isus učinio. Ali ta nisu zapisana u toj knjizi. Ali ova su zapisana,
da vi vjerujući, dakle, imate život. Sve što je zapisano u novozavjetnim pismima je za nas danas. Od onda do danas ne postoji ništa što ne vrijedi danas. Jer imate takva učenja, to je sabotaža. To je čista sabotaža. Dakle, sve što je napisano je za nas danas. Naravno da kad čitamo Timoteju poslanicu, kad Pavao kaže tamo donesi mi kabanicu kad ideš iz Troade, jel tako? Pa znamo da nećemo iz Troade Pavlo nositi kabanicu, to razumijem, jel tako? Ali sve ovo drugo, tamo su pouke, dakle, koje Duh Sveti da. To je jedna stvar. Isus je počeo činiti i poučavati, dakle, u djelima jedan, daje se, dakle, grčka rečenica, daje sugestiju da je ono što je Isus počeo u evanđelju po Luki, nastavio je u djelima apostolskim. Dakle, Isus sada radi kroz svoju crkvu i kroz svoje vjerne u djelima apostolskim. To ćemo naći na puno mjesta. Dakle, Kristu nama je srž kršćanstva. Dakle, Kristu nama i da taj, ono što kaže Pavao u Galačanima, dakle, on je počeo činiti. Nažalost, velika većina poučava, a ne čini. I to je kršćanstvo veliki problem. Dakle, pastori, doktori teologije uče, poučavaju, ali ne čine ništa od onoga što je ovdje zapisano. I to je veliki problem, zato je kršćanstvo došlo, dakle, generalno gledajući, u slijepu ulicu. Dakle, činiti i onda, dakle, poučavati je način na koji je Isus, dakle, činio. To je, dakle, i ono dok smo trenirali, barem dok sam ja trenirao. Prvo se demonstrira, a onda se pouči. Dakle, moraš prvo pokazati, a onda poučiti. Isus je ozdravljao, iscijelivao, oslobađao, propovijedao. Onda je rekao učenicima, sada vi, Duh Sveti će biti s vama i on će, dakle, dati snagu, dakle, vašem djelovanju. Evo, to je, dakle, u ovim stihovima. Kaže, pošto je po Duhu Svetom dao upute apostolima koje biješe izabrao. Dakle, Isus nije rekao ovako, jedno jutro se probudio i rekao sad Matej, Marko, Luka, ovaj, idete za mnom. Dakle, Isus je u Lukinom evanđelju provodio cijelu noć u molitvi. Gdje je onda, nakon molitve i nakon što je, dakle, dobio, dakle, informacije, odnosno odozgo, onda ujutro dođe, sabra i onda izabere 12-ovac. Dakle, to je jedna trajna, dakle, pouka kako, dakle, je ostavljeno da crkve trebaju raditi, moliti prije nego što se, dakle, nešto odluči ili donese i tako dalje. Da bi po Duhu Svetom, dakle, on je bio Sin Božji, ali je, dakle, Duh Sveti bio onaj koji je radio, dakle, u njemu i kroz njega. I kaže ovako dalje, njima posle svoje muke također pruži mnoge dokaze da je živ. Ukazivao im se, gledajte, 40 dana i govorio im ono što se odnosi na kraljevstvo Božje. Zamislite si ovo, po uskrsnuću, čitamo tamo u Ivanu, prvi put, drugi put. 40 dana Isus se pojavljuje njima redovito i poučava ih o kraljevstvu Božjem. I mi kada čitamo, jer i tu je došlo i dolazi do kojekakvih permutacija, da tako kažemo, sa evanđeljima, postoji samo jedno evanđelje, to je evanđelje kraljevstva. Evo, evanđelje Luka 16:16. Dakle, kad čitamo, dakle, Luka 16:16, onda nalazimo ove Isusove riječi, kaže ovako, kaže, do Ivana sežu zakon i proroci. Od tada se navješćuje radosna vijest o kraljevstvu Božjem i svatko se u nju prinuđuje i tako dalje. Dakle, do Ivana zakon i proroci, od tada evanđelje o kraljevstvu Božjem. Dakle, evanđelje kraljevstva je jedno evanđelje. Kasnije ćemo mi čuti da postoji evanđelja spasenja samo, pa ne znam, evanđelje prosperiteta ili iscjeljenja samo. Dakle, ovo je paket, dakle, evanđelje kraljevstva je, dakle, ono što, dakle, Isus rekao, da od Ivana Krstitelja nadalje,
Isto tako je rekao u Mateju, dakle kad čitamo u Mateju 24 o događajima, velikim nevoljama, onda kaže ovako, ova radosna vijest o kraljevstvu propovijedat će se po svem svijetu za svjedočanstvo svim narodima i potom će doći svršetak. Ne može biti jasno. Dakle, evanđelje kraljevstva se mora propovijedati, dakle, svim narodima. I onda dolazi svršetak. Gledajte, samo u dijelima 8.12, malo ćemo samo pročitati da vidimo, dakle, da utvrdimo, je li to tako? Sve mora biti utvrđeno iz pisma. Ja mogu govoriti što god hoću, vrlo često, ali ako to nije utemeljeno u pismu, onda je moje mišljenje. Gledajte, u dijelima 8, kaže, kad čitamo u dijelima 8.12, Filip je propovijedao, dakle, u Samariji, propovijedao Krista i onda kaže, tako Filip siđe u grad Samariju i stanovnicima propovjedaše Krista, a ljudi su jednodušno pazili na ono što je Filip govorio, jer su slušali i gledali znamenja koja je činio. Nečisti su duhovi naime izlazili s velikom vikom iz mnogi opsjednuti, a mnogi uzeti i hromi biješe ozdravljeni. I nastade velika radost u tome gradu. Evanđelje kraljevstva prati autoritet, dakle, kralja i onoga što je kralj činio, dakle, su njegovi podanici. Na stranicama Svetog pisma to je neupitno. Kasnije razmišljanje govore, kad je apostoli otišli, onda se stvar promijenila. Ali, nažalost, to ne možemo naći nigdje potrebno. I kaže ovako, sad kaže, ali kad povjerovaše Filipu koji je navješćivao radosnu vijest o kraljevstvu Božjem i o imenu Isusa Krista, bijahu krštavani muškarci i žene. I sam Šimon postade vjernik, krsti se. Dakle, ovdje vidimo evanđelje kraljevstva koje se širi sa autoritetom, dakle, kralja, jer, zapamtimo, Isus je u Luki počeo činiti, a u dijelima apostolskim je nastavio činiti. Tko? Isus kroz, dakle, svoje vjerujuće. I to je dakle, paradigma, to je, dakle, model koji je postavljen u pismu. I ne može se mijenjati. Dakle, znate, kad čitate Marko tamo, propovijedajte evanđelje svakom stvorenju, ko vjeruje, krsti se, spasit će se, ko ne vjeruje, osudit će se. 4. stoljeće kršćanski učitelji samovoljno donose odluku da će prvo krštavati malu djecu, pa će ih onda poučavati, pa i tako dalje. Dakle, onaj koji je to izrekao nije dao nikada nikome dozvolu da to nije. Nikad. Dakle, veliki narod nikad nije opozvan. I zato smo mi često kršćanstvo ošlo tu gdje jeste, u jalovost, u praznu, dakle, možda priču, bez duhovne sile. Znate, bio sam nedavno sa svojim iz školarcima, malo smo debatirali tako o suvremenim stvarima i o izboru novoga biskupa Rima i tako dalje. I onda smo pričali o tome kako, dakle, kroz stoljeća se stvari izokrene vrlo. I rekao, sjetio sam se onoga u dijelima 3 kad budemo učili, kako je Petar i Ivan kad su išli na molitvu kod krasnih vrata i tamo je ležao hrom. Jel? I on je očekivao da mu daju novčeka, ali Petar i Ivan pogledaše i šta su rekli? Srebra i zlata nema. On je očekivao nešto, ali što imam, to ti dajem. U Isusovo ime ustani i hodaj. Ustani i hodaj. I Toma Akvinac, poznati, dakle, katolički naučitelj, je svojevremeno, to je 12. stoljeće, rekao, evo vidite, naš poglavar ima i srebra i zlata, ali ne može reći u Isusovo ime ustani i hodaj. Petar, koji je bio, evo, po njihovom razmišljanju, prvi, nije imao srebra i zlata, ali je imao duhovnu silu. I crkva je prodala duhovnu silu kroz vrijeme. Rekao je Jeronim, poznati, dakle, kako je crkva općenito porasla u posjedima, opala je u vrlinama. 460. godina, dakle, Jeronim prevodilac, dakle, Vulgate Biblije sa hebrejskog. Kaže, čim je crkva porasla u posjedima, vrline su ušle dole. Ali evo, to je, dakle, ta jedna stvar. Kraljevstvo Božje. Još sam samo htio reći nešto. 40 dana govorio mi što se odnosi na kraljevstvo.
Ovdje su dakle bili apostoli i ovdje su bili, kako ovdje čitamo, kasnije nećemo sad to razmatrati, da su bili jednodušno ustrajni u molitvi zajedno s nekim ženama, sa Marijom, majkom Isusom i sa njegovom braćom. U 15. stihu kasnije, kad budemo razmatrali, Petar ustade i pred svom braćom obješe i skupilo oko 120 osoba. Govori o braći, o muškima, plus žene i tako dalje. Dakle, to izliče duha kad se dogodilo, u gornjoj sobi 120 je bilo učenika okupljenih, dakle već je narastao taj broj, kako je dakle ovo viđenje uskrslog se događalo. I zanimljivo da je Pavao rekao 1. Korinčanima 15, gledajte ovo, 1. Korinčanima 15, 3, kaže ovako, ja sam vam predao u prvom redu što sam i primio, Krist je umro za naše grijehe prema pismima i bio pokopan i treći dan je bio uskrešen prema pismima, ukazao se Kefi ili Petru, zatim 12-torici, potom se ukazao braći koje je bilo više od 500 zajedno, od kojih većina još i sada živi, neki su već pomrli, zatim Jakov, onda svim apostolima pa i njemu. Dakle, Isusa Krista, uskrsloga, u jednom trenutku je svjedočilo 500 duša. Dakle, tako da je uskrsnuće Isusa Krista posvjedočeno, dakle, od onih koji su s njim se susretali nakon uskrsnuća. I ovo je povijesni dokument. Većina, kaže, od njih danas su živi, neki su pomrli. Dakle, gledamo, dakle, upravo to koliko je to, dakle, utemeljeno od onih koji su bili očevici. I dalje kaže sada, jednoć dok je blagovao s njima, reče im, ne udaljujte se od Jeruzalema, nego čekajte obećanje očeva koje ste čuli od mene. Ivan je krstio vodom, a vi ćete domalo biti kršteni Duhom Svetim. Razmislimo ovo. 3,5 godine su išli s njim. Gledali ga kako je propovijedao, iscijeljivao, oslobađao. Sami su dakle činili te stvari. Kad je došlo je hvatanje i tako dalje, raspeće, bičovanje, svi su se razbježali. Okay. I onda, dakle, po uskrsnuću sada Isus se ukazuje učenicima, njima, i 40 dana ih poučava o ovome što kasnije vidimo da je došlo u poslanicama. Kad čitate Petra, Ivana, Jakova, Pavla, Pavao je dakle nije bio tamo, ali primio po otkrivenju. Sve su to bila učenja i saznanja koje su oni primili. Jednu stvar moramo uočiti, da to nije bilo uopće ni malo dovoljno ili dostatno da oni postanu, dakle, misionari po svijetu. Znanje možeš imati, ali imamo problem. Hoćete slušati? Pa mi znamo i sami, dakle, kad počneš govoriti, svjedočiti, hoćete i zašto ćete slušati. Zato Isus kaže, vi morate čekati dok sila ne dođe na vas. Duh Sveti na vama. Kasnije ćemo vidjeti neke. Bez toga nema velikog naloga. Bez toga nema svjedočanstva. Bez toga nema napredovanja evanđelja. Nigdje. Gdje god se to dogodilo, evanđelje poput požara je. Gdje je učenje, teološko učenje to izbacilo van, nastaje mrtvilo. Nastaje, dakle, pasivnost, nastaje, dakle, jedna mrtva situacija i onda, dakle, imate to, evo što kaže, druge religije kupuju, dakle, imanja, ne znam, po Engleskoj, po Americi i tako dalje, crkve se pretvaraju, ne znam, u džamije ili nešto drugo. Dok, dakle, u Kini, evo sad kažem, možete na YouTube vidjeti, Kina, Indija, dakle, od 15 do 30.000 dnevno se krštavaju širom kopna vjernici, braća idu, navješćuju evanđelje, dakle, Duh Sveti silno djeluje i dakle, ljudi se obraćaju. Kina danas se broji oko 150 miliona biblijskih kršćana. Oni su 1,4 milijarda i tako dalje. Ali u Kini, u Indiji isto, imali smo ovdje isto brata, se širi, dakle, enormnom silom. Dakle, znanje nije dovoljno. I mi mislimo da će, jedna od stvari koju sam primijetio među nama i pastorom, mislimo da će teološko obrazovanje nekoga učiniti pastorom ili službenikom. Mi smo potpuno, dakle, izgubili kompas, orijentir.
I onda neko se obrazuje i tako dalje, stekne znanje i onda počne se raditi, služiti i onda nakon nekog vremena imamo problem. Vidimo da stvari ne mogu ljudskim metodama. Potreban je Sveti Duh, potrebna je dakle sila Božja koja će osvjedočiti. Mi smo svašta, koncerti, ovo, ono, sve je to ok, sve je to ok. Ali gdje nema navještivanja evanđelja i gdje Duh Sveti ne pada na srca ljudi da ih svode pokajanju, nema posla, zato smo tu gdje jesmo. Dakle, on je onda kaže, primit ćete silu, dakle, i oni su ga još pitali, hoćeš li u ovo vrijeme uspostaviti kraljevstvo u Izraelu, dakle, proroci stari govore i Novi Zavet govori da će u Jeruzalemu, dakle, biti kralj Mesija nad cijelom planetom. I oni govore, dakle, o dolasku kraljevstva Božjeg. Dakle, Izrael je bio i ostao narod Božji, pod disciplinom je bio raširen na sve strane, sada su vraćeni nazad. Ezekijel kaže, ja ću vas vratiti u zemlju vašu. Možete reći šta god hoćete, sviđa mi se, ne sviđa mi se, ovo i ono. To su u Svetim pismima izrečene istine i tako je. Dakle, vratit ću vas, naravno da će biti sukoba i mi smo na rubu, gledajte zašto govorimo, mi smo na rubu tih događanja i velikih nevolja koje se valjaju na planet. Dakle, kakve nikad nisu bile. I mi ćemo biti tu dole, bez ikakve sumnje. Dakle, mi ćemo biti tu dole. Znači, naša duhovna formacija je ključna. Kaže, nije vaša stvar, odgovori nisu da upoznate vremena ili prigode koje je Otac odredio svojom vlasti, ali primit ćete silu Duha Svetog koji će sići na vas. Dakle, učimo Isusovu nauku o Svetom Duhu. Dakle, on ga je u Ivanu razložio. Kad je govorio Ivan 14, govorio je o Duhu Svetom koji je onda rekao ovako, dakle, Duh je bio sa njima. 14 kaže ovako, ako me ljubite, vršit ćete moje zapovjedi, ja ću moliti Oca i dat ću vam drugog branitelja koji će ostati s vama zauvijek. Parakletos je znači parakaleo, onaj koji govori kraj, to je ili latinski advokatus, onaj koji zagovara. Dakle, paraklet koji će, kaže, Duha istine koji će ostati s vama zauvijek, Duha istine kojeg svijet ne može primiti jer niti ga vidi, niti ga poznaje. Taj parakletos nije neka osoba, nego duh, koji su neki krivo shvatili, dakle, iz druge religije, duh koji će doći na one, odnosno onima koji vjeruju u Krista. Kaže, vi ga poznajete jer boravi s vama i jer će biti u vama. Dakle, u ono vrijeme Duh Sveti je boravio s njima. Dakle, njihova služba je bila poduprta Svetim Duhom, ali on još nije bio u njima. Nakon uskrsnuća čitamo kad je Isus puhnuo, kaže, primite Duha Svetog, oni su dakle postali nanovo rođeni, kako kaže Petar uskrsnućem. A sada to nije dovoljno, dakle to je spasenje. To je spasenje. Kad vjerujemo Krista, kad se pokajemo, vjerujemo Krista, spašeni milošću bez dobrih djela, Duh Sveti ulazi u naš život i preporađa nas iznutra. Mi dakle primimo Svetog Duha vjerom kad Krista svjesno ispovjedamo i Duh Sveti sada u nama hoće što? On hoće sada u nama proizvoditi dakle plodove duha, promjenu karaktera, ljubav, radost, mir, Isusovu krotkost, poniznost. Dakle, to je rad Duha Svetog iznutra. I to je trajno. Dakle, nešto što nam potreba. Ljubav, radost, mir. I kad odete u Korinčanima, vidite samo što ljubav znači. To je, kakav je, dakle, opis karaktera Isusova. Duh Sveti, dakle, u nama. Ali kaže, još uvijek to nije dovoljno. Ti si osobni svjedok i sve u redu, ali vi čekajte dok sila ne dođe na vas. Onda ćete biti, dakle, svjedoci, dakle, kao kolektiv, dakle, kao eklesija Božja. I onda, dakle, je rekao, bit ćete mi svjedoci u Jeruzalemu, u svojoj Judeji, u Samariji i do kraja zemlje. Gledajte, u Jeruzalemu, dakle, izliće duha, to ćemo kasnije, sad preskačemo to drugo poglavlje, ali kakvi su bili svjedoci u Jeruzalemu? Gledajte, djela, dakle, 5.28. Rana crkva u Jeruzalemu, kaže, napunila sav Jeruzalem naukom o Kristu Isusu. Jednostavno to je išlo ko požar. I ovdje kaže da ih je narod vrlo visoko cijenio.
Oni su jako bili ugledni po svom životu. Josip Flavije u svojoj knjizi Judejske starine govori o Jakovu, bratu, dakle, polubratu, jel, po samo majici, ne po ocu, dakle, jel, Isus nema zemaljskog oca. Jakov je bio vrlo cijenjen među Židovima u Jeruzalemu. On je bio onaj koji je na koljenima redovito molio. Rekli su da ima devina koljena. Znate, kad deva kleči na pustinskom, onda dobije one kožice. Dakle, Jakov je vrlo bio cijenjen. Kaže, i sve se više pripajalo onih koji su muškaraca i žena koji su vjerovali u Gospodinu. Kaže, što više ljudi su iznosili na ulice bolesnike te ih stavljali na postelje nosila, da barem sjena Petrova dok je prolazio padne na nekoga njih. Pučanstvo iz okolnih gradova Jeruzalema dolazilo donoseći bolesnike i one koji su mučili nečisti duhovi, gledajte, i svi bihaku iscijeljeni. Dakle, bolesnike su dovodili u blizinu rane zajednice koja je primila silu od Boga. Iscijeljenja su se događala jednostavno spontano, jer prisutstvo Hristovo je bilo tamo. To je dakle bilo u Jeruzalemu. U Judeji čitamo isto, smo već čitali, Judeja i Samarija, dijela 8 i 1 do 4, dakle, koji kaže, tamo kaže u 8.1, kaže, onoga dana nastade žestok progon crkve u Jeruzalemu, to su svi osim apostola se raspršiše po krajima judejskim i samarijskim. Dakle, progonstvo je udarilo i oni su se morali raspršiti. I onda rekli su oni sada što bijahu raspršeni prolazili su iz jednog kraja u drugi propovijedajući riječ radosne vijesti. Dakle, oni nisu plakali i kukali, evo, jao, meni. Oni su išli i govorili su riječ. I ovdje vidimo ovo što je Filip rekao, da nečisti duhovi, dakle, sila je to bila, dakle, jako evidentna, Judeja i Samarija. I onda prema kraju svijeta, dakle prema svim drugim krajima, dijela 13.4, dakle kad je Pavao postao obraćenik i misionar, onda je crkva iz Antiohije krenula u sve poganske prostore. Ja? Tamo kaže, u Antiohiji u crkvi bilo je proroka i učitelja, to je bio Barnaba, Šimon zvani Niger, Lucije Cirenac, Menahem, drugi iz mladih dana Heroda Tetrarha i Savao, kad su jednom obavljali službu Božju Gospodinu i postili, Duh Sveti reče, odvojite mi upravo Barnabu i Savla za posao za kojim sam ih odredio. Zatim, pošto su postili i molili, položiše ruke na njih te ih pustiše. Vidite kako misija se šalje, ko šalje misiju. U okviru lokalne crkve koja uči, moli, posti, Duh Sveti kaže, ovu ulicu sad, Pavlom, recimo Jarom, i njih ćemo, dakle, on ide. I onda šta kaže? Oni sad poslani od Duha Svetog siđeše u Seleuci. I to je malo iz latinske misija Spiritus Sancti. Misionar je, dakle, pokrivena samo riječ za ono što je apostol u grčkom. Dakle, oni su poslani, dakle, ne može biti, a mi danas imamo to da neko će otići vamo, neko će otići tamo, bračni par ovdje, pa će podizati crkvu. To je smiješno. Smiješno, ne bi bilo smiješno ali smiješno za one koji su doktori, teolozi, učitelji i tako dalje, da jednostavno ne možemo razumjeti. Dakle, Duh Sveti je onaj koji pošilje i ovdje vidimo prema što? Prema krajevima poganskim. Sada, kaže, Isus je ovdje rekao, primit ćete silu pa ćete mi biti svjedoci u Jeruzalemu, vidimo kakvi su bili u Jeruzalemu. U svoj Judeji i Samariji vidimo isto. I prema krajevima zemlje, dakle prema Rimskom carstvu i dalje je krenulo, dakle još jednu da stvar kažem, apostol Pavao je učitelj naroda u vjeri. Petar je sluga obrezan među Židovima. Stvarno nema veze sa ovom sobom. Dakle, i to u Galačanima jasno čitam, da je Pavao izabran da bude učitelj naroda u vjeri. I on je proširio, dakle, evanđelje po Grčkoj, tamo do Rima. Kad čitate, dakle, u Dalmaciji i Lirik, dakle, tiče se naših krajeva, Split, Salona i ovi dijelovi. Zapravo ovo sve se nazivalo i Lirik, ono vrijeme uz more tamo.
Pavao je tu propovijedao sa svojim suradnicima. Dakle, evanđelje. Dakle, u Americi često, gdje sam bio u Koreji kad smo bili, pitaju, ali gdje je Hrvatska? Rekao, jel imate svoje Biblije? Imate, otvorite kartu. Da, biblijska karta pokazuje Rim, pokazuje ovdje, i Lirik, rekao je, vidite, ovdje, to je Hrvatska. Oj, gledaj, wow. Rekao, vidite, to su, ja sam rekao nekim misionarima, onako kako je apostol Pavao propovijedao na ovim prostorima, samo tako mi možemo propovijedati, a ne ovo. Dakle, vidit ćemo, dakle, što kaže u Pavlovom svjedočenju, ja sam se naslušao tih misijskih predavanja i o strategiji apostola Pavla, ali nikad niko nije pročitao ovaj stih. U Rimljanima 15:18 kaže Pavao ovako, jer usuđujem se govoriti samo o onome što je Krist po meni. Vidite, Krist po meni učinio riječju i djelom, snagom čudesnih znamenja, silom Duha Svetoga, da vodi k poslušnosti pogane, tako da sam od Jeruzalema i naokolo do Ilirika razglasio radosnu vijest Krista. Krist po meni, nadnaravnim djelovanjem, jer Krist je tako radio. I onda je ovdje što kaže Pavlu, dakle, kaže takva je stvar. I on onda ovdje smo, dakle, u tome i do kraja zemlje. Do kraja zemlje, dakle, samo ovaj stih 1:8 nam daje jednu stvar. Do kraja zemlje. Dakle, izliće Svetoga Duha koje se dogodilo onda i koje se izlijevalo 5 puta u djelima apostolskim, a za redom, dakle, imalo svrhu da da snagu svjedočanstva evanđelju. Jer evanđelje nije ljudska stvar. Sve ove religije možete naučavati, ljudi će to rado prihvatiti, ali kad je Isus u pitanju, onda imate bunu, onda imate pobunu, onda svašta o njemu. Ali evo, na kraju, da ne duljim previše, dakle, na kraju, dakle, opet, od Osvalda Smitha, veliki nalog, to sam pitao mnogi pastori, svi imaju tu knjižicu, ali se ona ne čita uglavnom. Uglavnom se ne čita, stvarno. Gledajte, Oswald Smith u velikom nalogu spominje, dakle, 3 izlića duha, to je Wales, to je Hawaii i to je New York i Charles Swing. I on kaže ovako, podsjetio sam vas na 3 povijesna događaja izlića Duha Svetog. Oswald Smith kaže, mogao bi ih navesti na stotine, ali ovi su dovoljni da vam ukažem na što mislim. To je ono što mi danas trebamo više nego bilo što drugo. Jer evanđelje ne može, dakle, mi ga ne možemo živjeti, niti ga možemo navijestiti bez sile koju je Bog obećao onima koji su u tom poslu. Kaže, kad se sjetim da je jedno tako izliče došlo na Kinu, na Indiju, Koreju, ovo je 25. godine negdje pisano njegove stvari, Afriku, Englesku, Wales, Sjedinjene Države, otoke i na mnoga druga mjesta, i sad on govori za Kanadu, a da Kanada, naša ljubljena domovina, nikad u povijesti nije doživjela nacionalnu probudu, moje srce vapi Bogu za jednom takvom njegovom objavom. Oswald Smith je takav vapio Bogu da Kanada može doživjeti početkom 20. stoljeća duhovnu probudu. Jer njega to jako kaže, je li nam to potrebno? Poslušajte, koliko je naših crkava i više nego napola prazno iz nedelje u nedelju. Koliko je mnogo onih koji nikada nisu ušli u dom Božji, koliko su molitveni sastanci tijekom tjedna živi i napredni. Gdje je glad za duhovnim stvarima? A misije, daleke zemlje, mrak pogana, što mi radimo glede toga? Stvara li ikada činjenica da mnogi pogibaju tjeskovne misli u nama? Jesmo li postali sebični, zatvoreni i u svom nekom sebi? A što da kažem o ogromnom bogatstvu koje je Bog dao nama? On sad kaže, uzmimo za primjer Sjedinjene Države, to je 25. godina. Danas najbogatiju naciju na svijetu, glavnina njena bogatstva u rukama je kršćana, a ipak Sjedinjene Države u jednoj godini više troše na naoružanje nego na misiju. Gledajte danas, Europa, svi se živi na naoružavanju.
I kad se naoružanje nagomilaš, zamislite se što će biti. Upotrebit će se, a globalno na planeti upotrebit će se. Kaže ovako, evo samo još par misli. Kaže dalje, koliko onih koji tvrde da su kršćani živi pred ljudima životom poput Krista. Dakle, to je jedna za nas, kaže, o kako smo postali slični svijetu, kako malo suprotstavljanja nailazili, tako dalje. Kaže, gdje je osvjedočenje o grijehu koje smo nekad poznavali? Je li to stvar prošlosti i tako dalje? Cijela knjiga govori o potrebi, Duha Svetog izličja. Evo, ovdje smo, stali. Dakle, ovdje u dijelima 1 do 1.8 pratit ćemo dijela apostolska, jer je to, napisano nama da nas jednostavno pokrene na razmišljanje. Dakle, o Teofilu koje 2 knjige piše, jednom čovjeku, da bi mu doveo, Krista i spasenje. Ukazivaju me na kraljevstvo Božje, opet kažemo, Pavao ništa nije govorio o doli kraljevstvo, to nalazimo u dijelima 20, kad on kaže, kaže, kad se sa efeškim starješinama pozdravlja, kaže, vi svi između kojih prođe propovjedajući kraljevstvo, nećete više vidjeti lica moga. Dakle, držati se riječi Božje i onoga što ona uči je, naša, ključnost. Kad to izgubimo, gotovo, možemo lutati po šumi ljudskih razmišljanja i ljudskih, mudrava. Evo, to je što sam htio s vama podijeliti. Kasnije ćemo ići opet kroz djela, redom, da vidimo na koji način je, ta rana crkva. Jer dobro, kad smo bili sada u Crkvenici, ovaj brat je jedan govorio na kraju poruku, za sve zajedno, a rekao je, vratimo se na tvorničke postavke. Dijela apostolska su tvorničke postavke crkve. I kad se vratimo nazad, onda možemo, jednostavno iskusiti sve ono što danas vidimo da se u svijetu događa. Pogledajte, kažem opet, Afriku, nevjerojatan rast, Južna Amerika, Bliski istok i tamo Iran. Znate da u Iranu crkva kućna raste, u Kini, da ne govorimo u Indiji. I svuda je iskustvo izlića Duha Božja. Dakle, ono što je Isus rekao u dijelima 1.8, tiče se svake kršćanske crkve koja hoće biti misionarska u svom okruženju. Evo, neka nam Gospodin pomogne u tome. Amen. Evo, ja ću se pomoliti.